What's up? Peruškova 1, Lukšić 2, Hrubeski 3, Vukovi 4. Vidjet ćemo to će ući kao vodeća 59-36. Klara Kudis Verki dalje vodi. Da vidimo sada ulazak u prvu stazu. Ovdje za mladost Vrčić iz reprezentacije Zagreba, Vuković, Kudinski, Peruška. Dunja Ručić, ona ima prijavljeno isto 59 sekundi. Rezultat Kudinski na 58-78. Drži treće mjesto i sada zanimljiva borba za samu pobjedu.